Rođena je u Cazinu, zbog studija došla u Sarajevo kada je živjela u Novom gradu na Alipašinom polju. Već tada je, kaže nam, znala da će, ako ikada opet bude morala u Sarajevo, naselje i općina gdje će se skrasiti bit će Alipašino i općina Novi grad. Tako je i bilo. Kada sam poslom došla u Sarajevo, ne svojom voljom, onda sam, kad je došlo vrijeme da bi vidjela da će ostati tu duže vrijeme, hajde, kupit ću sebi stan. Novi grad, odnosno Alipašino polje, je bio moj izbor, broj jedan i jedini izbor. Ja drugog izbora nisam imala, ni tražila. Ako zanemarim onaj period predratni kada sam bila student, ja sam ovdje od 2011. na Alipašinom polju. Divno mi je, ja volim ovu širinu, volim ovaj ravni dio grada i što mi je sve na dohvat ruke. Znači, što god poželim, meni se nalazi tu. Aktivna je članica svoje mjesne zajednice, doprinosi koliko god i kako god može. Kažu da Zemka stigne sve i zna sve, a evo i kako. Obavezno uzmem onaj info bilten da se informišem šta ima u njemu, šta se novo radi, pa je zadovoljna sam. Uvijek se nešto radi, mislim da se radi mnogo više nego u ostalim dijelovima grada. Ima tako, da li je to samo zbog toga što ima više prostora, ne bih mislila. Mislim da je to do struktura vlasti u općini Novi grad. Ipak smatra da se svi, pogotovo mladi, moraju više aktivirati u očuvanju svega što nam je dato, u što je uloženo, kako bi općina bila ugodno mjesto za život. Tu nam je parkirališta besplatna, uvijek se gradi nešto novo. Mislim da je sve do nas. Ne moramo mi sačekati da dođe onaj smećar da pokupi kese koje lete po pločniku, možemo se sognuti, uzeti, baciti u kantu za smeće, ništa neće biti. Pođemo od toga pa nadalje. A kada ne čita, Zemka onda piše, slika, stvara prava umjetnička djela. I baš zato je posebna i omiljena u svojoj mjesnoj zajednici. Cijeli život sam bila u armiji. U armiji sam bila, odnosno od rata nisam cijeli život. Prije toga sam radila kao profesorica književnosti u Cazinu, pa sam onda bila dobrovoljac u armiji Republike Bosne i Hercegovine. Tu sam radila kao novinar, pa kao načelnik informativne službe, znači u informisanju uglavnom. I u vojsci sam, u oruženim snagama Bosne i Hercegovine, sam završila svoj radni vijek. Ja sam sada penzioner. Međutim, pošto ova moja duša je nemirna, ja sam morala da se nađem u nečemu i osim u pisanju riječi, ja sam se našla i ovim kreativnim radovima. Znači, slikam, pravim tacne, bavim se dekupažom, bakrorezom, eto tako, znači. Da živim još jedan život da ne bi se svoje ideje mogle da sve svoje kreativne ideje da izrazim. S druge strane, članica sam nekih udruženja. Neka su vezana samo za kreativni rad, a neka su vezana za njegovanje kulture sjećanja, kao što je Udruženje pripadnica armije Republike Bosne i Hercegovine, Udruženje za njegovanje tekovina borbe za Bosnu i Hercegovinu i tako, hajde sad da ne nabram dalje, to ću najviše da istaknem. Evo, ja sam bila koautor jedne knjige, monografije o 503. slavnoj Brdskoj brigadi, koja je prošle godine doživjela svoje reizdanje, a ovih dana, odnosno za Dan armije u Bihaću, će biti promocija zbirke pjesama, odnosno zbirke tekstova pjesama koje su nastale tokom rata na području Bihaćkog okruga i koje su pjevane, znači pjesama koje su napisane i pjevane tokom rata na području Bihaćkog okruga. Jako sam sretna što sam to uspjela da privedem kraju, jer niko to do sad nije uradio, a šteta je, ima preko 200 pjesama koje su nastale i koje znači taj jedan dio kulture sjećanja. O ratnom periodu i statusu žene, pogotovo borkinje, ne voli previše govoriti, osim u segmentu čuvanja kulture sjećanja. Nismo sve mi žene koje smo bile u ratu, nemamo sve isti status i nismo sve došle dokle sam ja. Ja sam, hvala Bogu, dobro. Prilično sam i psihički normalna, ne znam da li bi se moja kćerka složila s ovom mojom konstatacijom, otišla sam u penziju, imam lijepa primanja i za razliku od mnogih drugih žena koje to nemaju, koje nisu ostvarile ni radni odnos nakon rata i tako, mislim, to je nešto. Ali da ne pričamo o tome sada. Danas je Zemka sretna penzionirka koju je svaki dan ispunjen. Kaže nam, raduju je sitnice, ne voli se žaliti, već baš suprotno, posticati pogotovo mlade da je u radu i disciplini spas.